naše, dobrodošli u naš novi video. Eventualno se pitate što je ovo. To je jedan poklon paket. Od znači, HIP-a. Učlanili smo se u HIP klub, baby klub. Tako i dobili smo poklon paket iznenađenja, odnosno dobrodošlice. Tako je. E sad će moja uvažena gospođa supruga, ili supruga lijepo otvori. Tu su dobili dva selekata njih. A gledam, škarice. Čekaj, ne treba, ne mogu li ovako. Evo škarice. Ne, dobro je. Nije potrebno. Nisu tvrdo zalijepile, pa mogu odlijepiti. Dosta su mi nokti. A sad ćemo vidjeti. Gdje su samo plan? Ha, samo malo plan. Evo ga. Dobro. I probaj to ti se otvara na ovaj stavljeno. Znači, digneš ovaj. Znam da se čekaj. Evo ga. Ajmo da ne vidimo. Opa. Opa, bata. Dobili smo jednu prošu. Sapun, šta je to? Nemam to ti je dezinfekcija. Prvaš deterđen za ručno pranje posuđa, bočica i duda. Da, pa to ti je dezinfekcija, da. Onda smo dobili jednu, što bi rekli, srbiji kašiku. Još jednu žličicu i još jednu žličicu i tu. I dobili smo... Mislim da je to bio za bebe, mlijeko za bebe, drugi dio. Da. I dobili smo još od 6. mjeseca nadalje. Evo. Ove, tu smo dobili dvije žličice. Znači u paketu se nalazi ova dva proizvoda. Nalaze se dvije žličice. I tu se još jedna mala žličica nalazi dvije za štone. Dvije žličice unutra u štepu. I tu je jedna mala žličica za voćnu zabavu. A to je ovo očito. I, a to je sokić. Mislim da da. To je sokić, samo malo, da vidimo šta piše. Osvježajući napitak od izvorske vode i soka jabuke. Da. I tu smo dobili... Od jedne godine nadalje se može koristiti, ne smije prije jedne godine koristiti. Dobro. A da vidimo šta tu piše na ovom. Trebalo bi pisati na hrvatskom šta je. HIP 2 bio prijelazna mliječna hrana za dojenčad. Nakon 6. mjeseca. Da, kao što sam rekla. I tu je isto, da vidimo što piše. Od 6. mjeseca isto. Žitna kašica od više vrsta žitarica vam je ovo. Tako. Ja sad smo tu dobili neke promidžbene letke. Znači reklame njihove od HIP hrane. Evo, to je to. Pa reklamu za frošte, deterđente, razni pravi izbor za osjetljivu kožu od prvoga dana. Evo. Tako je. Evo da saznajte više o froš baby proizvodima. HIP bio voćni čaj. Evo ga. Znači postoji makar. Ja pretpostavljam da je ovo čaj. Evo. Aha, čaj od komarača. Dragi moji, a doktori u ljekarni nikoga ne preporuča za djecu. A HIP, znači kratko i jasno, imaju svoj letak gdje piše točno HIP bio čaj od komarača. Dragi moji doktori, ljekarnici, ne znam šta, ali evo ga. Onda imamo još jedno uputstvo. I da vidimo što točno piše. Bio. Da, i piše čaj od komora, znači ovako. Dokle god je beba isključivo dojena ili pije mliječnu formulu, nema potrebe za dodatnom tekućinom. U slučajima pojačanog znojenja, tijekom ljetnih mjeseci povišene tjelesne temperature, proljeva ili povraćanja, dodatna tekućina može biti neophodna. U tim situacijama bebi možete ponuditi vodu
ili nezaslađeni čaj, na primjer hip čaj od komorača, i prije 4. mjeseca starosti. Uz savjetovanje s pedijatrom, od 5. mjeseca ponudite ga djetetu uz dohranu. Da. I tu su još nekakvi lekci. Evo, hip biožitne žitarice. E, dragi moji, evo upravo ovu kašicu, ili obrnuto da ja vam kažem, ovako, to sam sve jeo ja kao klinac, kao beba. I s druge strane piše o jednom moćnom čaju od, valjda, jabuke i jagode. Da. Evo ga. A tu su razni deterđenti i dezinfekcijska sredstva u ovom letku. Evo, kad bi bebe mogle birati, prva žlica bi bila povrće. Evo ga. Evo ga, to je to. I tu imamo jednu dobrodošlicu malog jednog slonića. Aha. Koji nešto kaže. Čekaj, to ti je rekao. Čekaj, polako, polako. Da ne bi očerbio. Čekaj. To mi neka unutra ima isto. Nema. Pa, dakle su to škarđe reći, ne. Čekaj, gdje to za škarđe? To su zalijepili zato da se kroz rupu ne vidi, to su napisali tvoje ime i prezime na tome. Dobro, super. Ono će mi to probati. Ja probijem kartu nažu. Pazite da prerežeš slova. Neću, dajmo se. Aj, dobro su to slikali. Znači ovako. Poštovani gospodine. Primite iskrene čestitke povodom rođenja vašeg djeteta. Tako je. Dragi Ivan, od srca te želimo sve najbolje u životu. Želimo ti dobrodošlicu u Hip Baby Klub. Veliko nam je zadovoljstvo što ćete biti s nama sljedećih nekoliko mjeseci. U sljedećim tjednima i mjesecima osigurat ćemo vam vrijedne informacije o prehrani i njezi djeteta, prilagođene dobi vašeg djeteta. Naš mali poklon samo je mali znak pažnje koju vam želimo posvetiti u sljedećih nekoliko mjeseci. Tu su i važne informacije o prehrani. Dojenje je najbolje za vaše dijete u prvih 4-6 mjeseci, jer majčina mlijeko osigurava djetetu sve potrebno za zdrav razvoj. HIP savjetovalište za roditelje sa zadovoljstvom će odgovoriti na sva vaša pitanja o prehrani i njezi vašeg djeteta. Možete nas kontaktirati od ponedjeljka do petka od 8 do 16 sati. Besplatni telefon 0800 313 313 ili telefon 01 6593 7796. Osim toga, mnogo korisnih informacija možete naći na našoj web stranici www.hip.hr. Hvala vam na povjerenju, vaš HIP. Evo, ovako, to ću ovako sve da vam mogu pokazati bez imena, prezimena i ostaloga. Dakle. I podataka. Evo ga. To je to. Sad ćemo sve ukupno poslikati, vidjet ćete sadržaj kutije i to je to. A mi se vidimo u idućem videu. Idući video, tako je. Do tada čuvajte se i vidjeti. I lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sintića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mali mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa
smo mi tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mani. Da smo za... Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav. Pozdrav.